Zanaježiti se bila je najjednostavnije rečeno atmosfera na predstavljanju Dinamova kalendara za novu 2017. u kojoj će se navršiti okruglih 50 godina otkako su Modri u Maksimir donijeli kup velesajamskih gradova. Pokal toga natjecanja, prethodnika današnjeg kupa UEFA, do danas je ostao najsjajnijim u njihovim vitrinama, na što su se podsjetili uzvanici promocije u salonu hotela 67. podno južne tribine Maksimirskog stadiona. S ove distance vremenske sada, kada pogledam taj naš uspjeh, mislim da je on bio jedna realnost tog trenutnog ondašnjeg stanja evropskog nogometa, evropskog trenutka. Bez razne skromnosti, htio bih naglasiti da je ovaj naš kup velesajamskih gradova u neku ruku bio ponekad i jači od kupa prvaka, ako bi se šahovski izrazio da se igra na 20 ploča, sigurno je kup jači. Mi smo bili momčad koja je te godine kad smo osvojili to, bili vrlo interesantni u Europi, zato jer smo 63. igrali u finalu tog kupa. I nas je 6 igrača igralo i 67. Bilo je tu nekoliko situacija koje su išle u prilog kvaliteti nogometa. To je da prije 28. godine nismo mogli napustiti naš nogomet i otići van. Nakon službenog dijela programa imali smo zadovoljstvo iz prve ruke čuti još neke drage anegdote iz toga doba. Svaka utakmica u ovom velesajamskom kupu je bila bitna. Jedna od možda i najbitnije bila ova koju smo igrali protiv Antwerpa, to je bilo polufinale. Igrali smo u Frankfurtu, izgubili smo 3-0, mada smo i tamo izgledali dobro. Neke šanse smo prokockali, tako da je ostao rezultat vjerovatno neuhvatljiv za igrače Dinama. Ali mi smo mislili da možemo i to napraviti, pa smo uzvratu pobjedili 4-0. Istako bi svakako finalnu utakmicu koju smo igrali u Licu, ne iz, znači prilikom osvajanja kupa sajamskih gradova. Mislim da je ta generacija apsolutno to zaslužila, bez obzira na famoznu, fantastičnu ekipu Licu United, koji je godinu dana prije toga bio prvak Engleske. Pitanje koje se logično nameće, a Nevoljko izgovara, jest može li aktualna momčad Dinama ponoviti uspjeh velikih prethodnika? Danas je Europa i svijet stasao i puno brže išao od nas u nekim stvarima. Ono što mi još donekle pratimo, to je taj kvalitet, rezultati nogometni. Ono što nikako ne pratimo, to je pitanje infrastrukture, to je pitanje financijsko organizirati, to mi ne pratimo. Takav uspjeh mislim da nažalost nećemo nikad više doživjeti, jednostavno jer su se vremena promijenila gdje mi nemamo više mogućnosti zadržati mlade igrače kao što je bilo u njihovo vrijeme, oni su do 28. godine nisu mogli ići u inozemstvo. Ja bih povukao paralelu sada da povučete sve igrače iz Dinama koji su otišli u posljednjih 10 godina iz Dinama, mi bi svake godine se borili za pobjednika Lige prvaka. Oni su imali tu sreću ili nesreću, ovisno kako ko gleda, da su dugo godina bili zajedno, da je svaki navijač mogao nabrojati momčad kad ga probudite u 2 u noći, svaku momčad, ne samo Dinama, nego cijele tadašnje lige. Međutim, mislim da su nam ostavili dobar uzor i putokaz za ono što je ispred nas i mislim da smo napravili jednu omladinsku školu po uzoru na njih, jednu najbolju omladinsku školu među najboljima u Europi i u svijetu. Evo i to je nešto po čemu su nam oni uzori što su nam ostavili u zalog. Modri osvajači kupa velesajamskih gradova 67. imali su prvenstveno kvalitetu, a uz to što im se sve te godine u Europi poklopilo, važan je još jedan detalj. Bili su klapa. Prijateljstvo među suigračima bitan je sastoja koji se ni najvećim novcem ne može kupiti, s moćnim učinkom da nogometaši daju sve jedni za druge na travnjaku i druže se nakon utakmica. Takva klapa ostala je Dinamova generacija 67. do danas.